Općina Ravno bogata je brojnim kulturno-povijesnim, ali i prirodnim znamenitostima koje obitavaju na njezinom području. Najpoznatija je špilja Vjetrenica koja se smjestila na rubu Popova polja. Ukupno je otkriveno oko 7000 metara podzemnih kanala, a karakteristična je po brojnim ukrasima koje nude špilje. Vjetrenica ima i svoja dva lica. Zimsko i ljetno lice. Zimsko lice je ono prelijepo lice, prepuna je vode, jezera i kaskade su prepune vode, a ljeti ono što je karakteristično za Vjetrenicu, to je jak vjetar koji osjećate na ulazu, vi sada isto osjećate kako puše i to se događa samo u ljetnim mjesecima kada je temperatura vani dovoljno velika, a temperatura unutra je stalna i zbog razlike u pritiscima i temperaturi naravno dolazi do velikog strujanja zraka. U špilji je zabilježeno preko 200 različitih životinjskih vrsta, što je čini prvom u svijetu po bioraznolikosti, a 37 njih je prvi put pronađeno i opisano upravo na ovom mjestu. Prije mjesec dana smo završili i konačni popis preko projekta, dva projekta koje smo radili preko Fonda za okoliš federalnog i Federalnog ministarstva okoliša, i konačni popis koji smo uradili je preko 230 otkrivenih životinjskih vrsta u sada. To imate špiljskih životinja koji žive samo u špilji, životinja koji žive i u špilji i vani, ali uglavnom konačni popis je pokazao da ih je preko 230. Imate najkarakterističan primjerak je čovječja ribica, uz ostale koje mogu spomenuti samo njih nekoliko, kao što su hadezija ili razne vrste kukaca, uglavnom jako bogat životinjski svijet. Pronađeni ostaci životinjskog svijeta u ovoj špilji bili su i tema za doktorska istraživanja. Radi se o ostacima, skoro kompletnim ostacima, pantere pardus, špiljske pantere, i od 1971. oni se čuvaju u Zemaljskom muzeju u Sarajevu i na tu temu je napravljena i doktorska disertacija od skoro 200 stranica gospodina Kazimira Miculinića, jedan jako, jako opširan rad, staro se procjenjuje na skoro 37.000 godina. A unutra u špilji možete vidjeti i dva dermopreparata, jedan je preparat Pantere pardus, a drugi Ursusa speleusa ili špiljskog medvjeda, i također je u špilji Vjetrenice na nekoliko lokacija pronađeno i parcijalni dijelovi komada kostiju od špiljskog medvjeda. Osim Vjetrenice, općina Ravno ima i drugih turističkih potencijala. Jedna od njih je biciklistička staza kojom se ova općina želi povezati sa susjednim općinama i gradovima. Novac je već osiguran u visini od 1 milijun eura kroz različite projekte, a za njihovo realiziranje zadužena je bila Stana Burić. Ovi projekti su jako bitni za dopunu naše turističke ponude, jer ovdje imamo dva projekta turistička za biciklističku stazu Čiro. Jedan je uvezuje općine Stolac, Ravno i Čapljinu, a drugi je prekogranična suradnja isto tako sa Hrvatskom i Crnom Gorom, gdje će, ideja je da se ta staza koja uveže sa drugim turističkim destinacijama koje se nalaze na listi UNESCO. Gosti ovdje stižu iz svih krajeva svijeta. Blizina Dubrovnika i Jadranske obale velika je prednost za promociju Vjetrenice. Špilja Vjetrenica za posjetitelje otvorena davne 1964. godine. Ratnim zbivanjama pretrpila je ogromna oštećenja, a za sve posjetitelje ponovno je otvorena 2010. godine. Pa prošla godina, 2019. je bila rekordna godina. Prošle godine smo zabilježili oko 15.000 posjeta i vjerovatno bi se taj trend nastavio ove godine. Nažalost, dogodilo se i nama, kako što se dogodilo svima, i pandemija koronavirusa, tako da skoro 3 mjeseca nismo radili, i sada mi smo počeli raditi prije 15 ili 20 dana i posjete su lagano bile krenule. Naravno, svaki dan nekako zatvaranje granica, na što mi ne možemo utjecati, ali čini mi se, ako ostane ovako i povoljna epidemiološka situacija, da bi ova godina mogla biti za nas relativno dobra. Magična ljepota, prostrani hodnici i dvorane, podzemne vode i vodopadi, vjetar koji stalno struji, čine ovu pećinu jedinstvenom u svijetu. Upravo ta posebnost Vjetrenicu je dovela do završne faze uvrštavanja na službenu listu UNESCO-ve svjetske prirodne baštine.